ovdje. A taj glavni profesor nama rekao 12, eto, kao skarolog. Tako, negdje uputi. Da. Ajde, ajde, lijepo još jedan. Što uvijek te čeka, vjetar u zoru, kad presuši rijeka, zbog sve što je bilo. Ja sam ti jedini drug. Ajde, pričaj mi. Tako je, po svemu pričam ti. Idemo satica. Ovo je devetka. Devetka. Ajde. Trener Marko Barišić, trener Ivan Denić, najbirač lige, da malo, i doktor obrane. Ovo su naše zvijezde, broj 17 i broj 18, Novoselić. To je Jarane! Čovjek koji najviše obećava. Evo ga, evo ga, evo ga. A ovo je gospodin Krele. Ima da si na tiju, neka šaša sreće, ajde ti sva šokaška
si noš vrte Yeah.